Dakle, hvala vam na dolasku. Danas će predsjedništvo SDP-a razmatrati preliminarne rezultate izbora koji se održao 7. oktobra. Ono što u ovom trenutku možemo sa sigurnošću reći na osnovu preliminarnih rezultata da je SDP za predsjedništvo Bosne i Hercegovine povećao rezultat za 155%, za nivo Bosne i Hercegovine za 49%, Federacija Bosne i Hercegovine 42% i kantone, kantonalne skupštine za 33% u odnosu na rezultat 2014. godine. Također, danas na predsjedništvu ćemo razmatrati inicijativu i razgovore sa građanskim strankama, prije svega našom strankom Demokratskom frontom, kako bismo se dogovorili oko daljih zajedničkih koraka prilikom uspostave vlasti. U tim razgovorima nećemo se voditi matematikom, matematičkim koalicijama, već ćemo pokušati na osnovu našeg izbornog programa Plan 10 i onih političkih uslova i program koji imaju naši partneri da napravimo jednu platformu, jedan tekst uslova i projekata koje ćemo raditi u narednom periodu ukoliko sastavimo vlade. Kada je u pitanju formiranja vlasti, mi ćemo prvo krenuti sa kantonalnim nivom, jer naravno on se i prvi formira nakon dostavljanja konačnih rezultata, gdje ćemo pokušati u onim kantonima gdje možemo napraviti vlast bez HDZ-a i bez SDA da formiramo vlade sa načelu sa građanskim i lijevo orijentisanim blokom. Također razmatrat ćemo i zahtjev za prebrojavanje glasova Centralnoj izbornoj komisiji, jer smatramo da su pokradeni izbori prije svega za člana predsjedništva, gdje je razlika manja od 2% kada gledate na ukupni broj listića u Federaciji Bosne i Hercegovine. Također, ovim putem prvi put pozivamo i Centralnu izbornu komisiju da objavi broj tačan koliko je vraćeno listića, odnosno koliko nije iskorišteno i koliko je iskorišteno listića, i da vidimo gdje je razlika iskorištenih i neiskorištenih listića. Dakle, za sve nivoje vlasti je bilo sigurno preko 13 miliona listića, ako se ne varam. Dakle, oni bi trebali objaviti tačan podatak koliko je listića iskorišteno, a koliko listića je vraćeno. I da vidimo kolika je razlika zapravo. Koliko se pokaže da ima veliki broj listića koji nedostaju, niti su iskorišteni, niti su vraćeni. Mislim da je to jedan osnov čak i za ponavljanje izbora u Bosni i Hercegovini. Također je sigurno jedan od uslova SDP-a u narednom periodu će biti uvođenje elektronskog glasanja, odnosno skenera na biračkim mjestima, kamera na biračkim mjestima i otiska prsta prilikom identifikacije samih birača. To je ono ukratko, sada sam otvoren više za vaša pitanja u vezi sa današnjom sjednicom predsjedništva. Izvolite. Dakle, sutra imamo razgovore sa našom strankom i Demokratskom frontu. To su prvi razgovor da odredimo dalju dinamiku razgovora i sigurno da su naši politički uslovi ono što smo obećavali u toku kampanje Plan 10. Kada su u pitanju preliminarni rezultati, prema trenutnim brojima mi bi mogli napraviti vlast u 5 kantona bez SDA i bez HDZ-a. U ostalih 5 je jako teško očekivati da se isključe i jedni i drugi, i mi ćemo se fokusirati na ovih 5 kantona. Vidjeli ste jučer da u Unsko-Sanskom kantonu već smijenjena je ova tehnička vlada, tu ima Zeničko-Dobojski kanton, Sarajevski kanton, Tuzlanski kanton, Bosansko-Podrinski kanton, ali još nismo donijeli odluku ni za jedan kanton, pa tako ni za Sarajevski, već će to donijeti organi, a moguće je da će se članstvo putem referenduma izjašnjavati da li na nivou čitavog SDP-a ili u pojedinim kantonima, da li žele u koaliciju ili ne. Da li će danas na sjednici predsjedništva biti govora o ovoj inicijativi o kojoj se govorilo ranije, da se pošalju jedan zahtjev CIP-u da se ne objavljivaju, da za odgodu objavljivanja konačnih rezultata izbora? Dakle, prilikom razmatranja preliminarnih rezultata mi ćemo na sjednici predsjedništva razgovarati o svim daljim potezima prema CIK-u. Od zahtjeva za ponovno prebrojavanje, od ovog zahtjeva da nam dostave broj iskorištenih i neiskorištenih listića i eventualnu razliku, kao i oko našeg zahtjeva za odgodu izbora na preko 1000 biračkih mjesta koje smo tražili, a oni su oglušili na tu odgodu, jer je zadnji dan u petak i subotu imenovano preko 1000 biračkih odbora na 1000 biračkih mjesta, iako je po zakonu rok za to bio 30 dana prije izbora. Mi smo imali da se pod šifrom, ako se ne varam, 000, što je šifra općinskih izbornih komisija, stavljaju ljudi koji su bliski vladajućim strankama. Imali smo primjere gdje predsjednik biračkog općinske izborne komisije općine Novi Grad Sarajevo bio bivši direktor televizije, istaknuti kadar SDA, a sada se on predstavlja kao neko koji je nezavisan ispred općinske izborne komisije, a na njegovom jednom biračkom mjestu je dokazano da je kandidatu SDA dopisano više glasova nego što je imao. Yeah.
značajnije izjave da se neće koalirati zapravo sa SDA. Hoće li to biti tako? Ranije ste bili dosta, reći ću, kategorični u izjavama da nećete. I šta je sa širom koalicijom SDA, SDP, DEF? Gospodin Savić Sofić iz SDA je rekao da mi to nisu. Pa dakle, kada je u pitanju SDP, mi smo fokusirani na kantone, jer dosta od kantona zavisi kako će se formirati federalni dom naroda. Dakle, tek kada se formira federalni dom naroda, mi možemo govoriti o nekim konkretnim potezima na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. U ovom trenutku šanse da SDP koalira sa SDA su minimalne, odnosno ne postoje. Naravno, organi u svakom trenutku mogu promijeniti odluku, ali ja ne vidim raspoloženje niti u predsjedništvu, niti u glavnom odboru da se ta odluka mijenja. Ali kada je u pitanju federalni državni nivo od koalicija na tom nivou, možemo tek razgovarati kada se formiraju kantonalne skupštine i kada kantonalne skupštine izaberu izaslanike, delegate u Dom naroda, jer je prije toga nemoguće praviti ni matematiku, ni programsku koaliciju koliko ne znamo ko sjedi u Domovima naroda Federacije i kasnije u Domu naroda Bosne i Hercegovine. Ja sam ubijeđen da SDA bi najradije s SDP-om, jer smo mi pokazali da smo kredibilan partner u vlasti, da ispunjavamo svoje obaveze i ono što nam narod povjeri, ali mi smo se isto tako uvjerili da oni nisu kredibilan partner i da rade sve protiv svake vlade i protiv svakog partnera od SBH, DF-a, SBB-a, SDP-a, dakle svakog partnera su pokušali da uguše na narednim izborima. To im jedino nije pošlo za rukom SDP-u i ne vjerujem da ćemo ponoviti tu grešku. Dakle, kada je u pitanju pregovor, nikakvi pregovori još nisu počeli, sutra tek imamo prve sastanke s našom strankom i DF-om, gdje će prvi fokus biti kantonalni nivo, pa tek onda federacija i država, tako da o državnom nivou još nismo razgovarali i još čekamo, naravno, mi očekujemo zaista da će CIK udovoljiti našem zahtjevu da se glasovi ponovno prebroje i ubijeđeni smo da će tu biti veliki promjena, a i očekujemo da nam CIK sada odgovori koliko je utrošenih listića, koliko je vraćenih i gdje je razlika.